Pozdrav, dragi zmajevi, dobrodošli u novi video, jedan kratki. Htjela bih svima poželjeti ugodne blagdane i sretan Božić ako ga slavite. Ovim putem bih najavila 27.12. u 5 popodne live stream kod mene, u kojem ćemo imati gosta koji je radnik 3. maja, tako da ćemo iz prve ruke dobiti informacije kako je to živjeti i raditi bez plaće mjesecima. Osim toga, radim i na pozitivnim mjestima, na special izdanju. Materijal sam skupila, znači desile su se pozitivne stvari, kao bih rekao. Kao što sam rekla, ovo je jedan kratki video, samo bih vam htjela poželjeti sve najbolje za blagdane, nadam se da uživate, da ste se spremili za novu godinu, organizirali, da znate ničete. Dalje se najedite, napite i dobro to proslavite u krugu svojih prijatelja i obitelji. I vidimo se u sljedećem.